nemaju razloga sada lagati. Mi smo senior partner, držimo veliki dio vlade u svojim rukama, prema tome njima nije u interesu Grčka govoriti, što ne bi bila istina. Da, očekujete probleme kao s Mostom, primjerice, u koaliciji prošle? Ne. Očekujete da će biti lojalni partner? Očekujemo, naravno, da će biti lojalni partner. Hoćete li vi osobno izvršnu vlast? Za sada, koliko ja znam, ne. Da bi vas zanimalo mjesto ministra zaštite okoliša? Ministar zaštite okoliša, mene kao ginekologa, to bi bilo jedno jako, jako dobro mjesto. Kako tumačite da cijelog estetičara? Kako tumačite da cijelog ministarstva gospodarstva Domovinski pokret nije zanimalo samo pitanje okoliša? Pa gledajte, to njihovi interesi su ovdje u pitanju, neću ulaziti u nikakve detalje. Pitanje okoliša nije baš jednostavan resor. Pitanje okoliša nije baš ni unosan resor, prema tome. Zamisli ko se bavi odlaganjem. Da, mislim. I to ste dobro rekli, ali eto, ostavit ćemo njima na veselje, zato ću uzeti samo ovaj dio ministarstva. Rotaciju unutar HDZ-a, što se tiče ministara, što se očekuje? To ćemo vidjeti, stvarno. Zato ovakva stranička tijela postoje da se govorimo oko svih detalja. Kada očekujete da bismo vam mogli znati kadrovsku pičetku? Pa gledajte, sve bi zapravo trebali znati do kraja idućega tjedna, prema tome u sljedećeg dana.